I dobro nam došli, dragi naši najvjerniji gledatelji Osječke televizije Slavonskog veselja. Kao i svake subote, tako i ove večeras opet smo zajedno, pa ćemo se tako lijepo cijelo ljeto družiti svi skupa. Odmah pozdravljamo sve vas, kao što rekoh, najvjernije gledatelje Osječke televizije, kao i gledatelje koji su se nama večeras putem Slavonsko-brodske televizije, te gledatelje koji nas prate putem interneta. Eto, želim vam srdečnu dobrodošlicu, toplu i veselu dobrodošlicu u ime cijele ekipe ovdje sa Osječke televizije. Želimo da se svi skupa sa nama lijepo provedete, kako i mi, tako naravno i vi. Reći ćemo i naše brojeve telefona za večeras, koje i večeras možete zvati, nepromijenjeni su 060 500 ili nam šaljete SMS poruke na broj 66354. Eto, tek smo počeli, cijela večer, lijepa večer je pred nama. Ja se nadam da će vas i večeras biti kao i svake subote i da ćete svi biti raspoloženi kao i uvijek i da svi nešto slavite, imate nešto lijepo u vašoj obitelji, u krugu vaše obitelji, pa ćete to podijeliti upravo sa nama. Za početak smo odabrali jednu lijepu pjesmu, radi se o najboljim hrvatskim taburašima i pjesmi Teraj žestoko, pa nek žestoko i započnemo. Kao vjetri sjeverni tamburaški sastav Fijaker. Što ćemo dalje svirati, reći ćete nam upravo vi. Ne znam jer ste li vi primijetili da se danas još niko nije zatražio John Deera, pa morat ćemo ovaj dan nekako zapisati i pribilježiti jer je ovo stvarno rijetkost. Ili ste mi svi pobjegli na godišnji negdje na more pa se brčkate pa niste uz nas, ili jednostavno se nešto drugo događa, ne znam što. Idemo mi na novi telefon. Halo. Halo. Dobro večer. Halo, dobro čujemo večer. Se. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama? Ovdje jedan deda iz Novaka. Jedan deda iz Novaka. Da, to je kod Podravske Slatine prema Suhopolju. A šta je novoga kod deda iz Novaka? Pa ovako, pozdravio bi svoje kćerke i njihovu djecu. I moga sina i suprugi brzo ozdravljenje, koja je bila u bolnici, nedavno se vratila. Mazite i pazite. A koliko se stigne na selu, znadete. Pa nemojte sad vi meni tu na selu, nije ni selo što je nekad bilo. Pa nije, nažalost. Nažalost je, ali morate za suprugu imati, recite. Gospođo Cecilija, pratimo vas svaku večer, svake subote odnosno. Samo, nažalost, samo do 10 sati, jel, preko Slavonskog Broda. Da. Pa ko zna, možda se i to promijeni. Ali evo, vi ste nas uspjeli do 10 dobiti. Da. Recite. Molim vas, imam unuka, jel bi mogao tog John Deera dobiti? Može. Recite ime i prezime. Ja sam Bošnjak Fabijan. Novaki, ali da bi mogao neko drugi da ga podigne. Može. Evo ovako imam od sestre kćer Brođanac Dragica u Osijeku. Evo, može, upisali smo podatke i gospođa nek dođe ovdje i čekat će ju John Deere. Puno pozdrav vama i svima u režiji. I može pjesma od Kad se rosom sunce obasja, mislim da se tako zove. Kad se rosom sunce obasja. Tako nekako. Nešto i meni je poznato. Evo, upisano, mi ćemo naći. Oni stari tamo u žitu pjevaju. Aha, kad se kupaš, da. Okupana rosom. rosom. Moja duša, i mene ste zbrkali. Moja duša i bečarine, može. Da. Može, gospodin. Pokušavam vas cijelu večer dobiti. Puno pozdrava iz Novaka. Pozdrav u Novake i od nas i vašoj supruzi, želimo da što prije naiđe, da bude dobro i eto, vi ju morate sad tetošiti, maziti i paziti. Nema sad tu na selu smo pa ovake onako, nema toga. Zna se šta je red i nemojte zaguljivati. Prije nego što mi primimo novi telefonski poziv, ja sam dužna pozdraviti dvije dame koje sam upoznala večeras ovdje u Osijeku. Radi se o gospođi Nadi i gospođi Snježani. Evo, njih sam upoznala uz kavicu, jedne vrlo simpatične dvije dame. Reći ćemo samo da je gospođa Nada voditeljica smjene u jednom restoranu u Osijeku, nećemo reklamirati. Evo, pozvale su nas da dođemo jednom, da se zaletimo tamo malo do njih na jednu kavicu. Nisam obećala, ali rekla sam, evo, ako Bog da, ako bude zdravlja, možda ih i iznenadimo. Eto, pozdrav svima njima tamo, neka budu vrijedni kao i do sada i naravno neka nas i dalje prate. Idemo na novi poziv. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je sa nama?
Alo, Tu smo, recite. dobro večer. Pa dobro večer. Zovemo iz Feričanaca. Iz Feričanaca. Pa dobro nam došli. Da. A htjeli bi, traktor nam je pobjegao za dlaku. Evo, baš sam ja htjela reći za dlaku. A već zovemo mjesecima. Joj, morat ćete još u subotu pokušati. Evo, za dlaku vam je pobjegao. Džabe, možemo. Pa nije džabe, ko kaže da je džabe? Ko zna? Možda vam se baš u subotu posreći. A ovako, pozdrav vama svima u studiju i vama također. Hvala. I molim vas od, koje smo rekli, Kočija. Kočija. Onaj spot što imaju ne znam točno kako. Pa onu njihovu zadnju što su spot snimili, jel tako? To je točno. Može. Točno tako. I koga ćemo pozdraviti? Ma pozdravit ćemo sve koji su dobre volje. Aj, bravo. Može, gospod. Evo, ja pozdravljam vas, ostanite mi dobre volje zauvijek, što bi se reklo, i naravno ostanite uz... Da? Traktor. Glavo da je traktor otišao, to je važno. Nema veze, traktor je tu, bit će njega još, evo, odmah ovim putem ćemo i zahvaliti našem pokrovitelju Novokomercu koji je i večeras ustupio jedan John Deere. Hvala još jednom. Gospodine iz Feričanaca, kao i cijele Feričance, pozdravljamo, evo, neka ostane dobre volje i neka nas prati do kraja emisije, pjesme su upisane, idemo malo svirati. Idemo mi dalje, idemo na vaše sljedeće pozive 060 500 102 ili 66354. Ko je rekao da ste vi na godišnjem? Pa vidim ja da vas ima nama i poruka večeras, a ima nam i poziva. Halo? Halo, dobro večer. Dobro večer. Ja bih poželjela mojim unucima sretno sutrašnji dan i mojoj šogorici sretan rođendan s pjesmom Zvone zvona s naše katedrale. Zvone zvona s naše katedrale. Sa majčina lica dvije suze pale. Je. A ako nema? A ako nema? Pa može onda od Bukovlje do Vrpolja ako imate tu. Evo, upisano. Hvala lijepo, laku noć. I vama također, hvala lijepa, laka i ugodna noć i ostanite nam do kraja uz naš program. Režija, molim malo brže reagirati. Idemo na novi poziv. Muse nase i podase i Šima Jovanovac. Idemo dalje, ovako veselo ćemo nastaviti, ja se nadam. 060 500 102 ili 66354, broj za SMS poruke. Da vidimo, halo. Dobro večer. Dobro večer. Tko je sa nama? Malo. Može. Jeste? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Kako se zoveš? Lea Kardoš. Lea, reci Lea, što si htjela reći? Tražim pjesmu za djedu od Garavuša, Nema više baraba. Nema više baraba od Garavuša za tvoga djedu. Može? Da. Može, Lejice, lijepi ti pozdrav. Lijepo nam spavaj. Evo, uživaj, vidim da si kod bake i dede, pa neka ti bude lijepo.